Vesna Parun. Izlazak mjeseca. Sjećam se. To je bilo davno. One večeri nije bilo zvijezda. Vjetar je nosio jugovinu s mora, a stari borovi šuštahu umorno. One večeri nije bilo zvijezda. Tek kasno je mjesec izvirio kroz oblake. A mi smo silazili s brijega, držeć se za ruke, kao dva bijela drhtava ljiljana, puna tajne. Sjećam se, to je bilo davno, u kraju kome ne znam imena.